Dragi učenici, lijep pozdrav. Danas nam je prvi sat dopunske i odradit ćemo gradivo koje smo radili ovaj tjedan, a tema je bila kvadriranje. Dakle, krenimo sa samim pojmom kvadriranja. Ponovit ćemo malo neke osnovne stvari. Znači, kvadriranje je zapravo računska operacija kod koje zadani broj množimo sa samim sobom. Kao na primjer, ako imamo zadano 7 na kvadrat, to je isto kao da broj 7 množimo sa 7. A to je, dakle, naravno 49. 7 na kvadrat, dakle taj broj na kvadrat, zapisujemo u ovom zapisu 7 i gore je, dakle, broj 2. Znači, 7 na kvadrat kraće znači da množimo 7 sa 7 i to je jednako 49. Idemo pogledati sljedeće kvadrate. Znači, kvadrati su brojevi u ovom zapisu. Pa čemu je jednak kvadrat broja 4, odnosno čemu je jednak 4 na kvadrat? To je broj 4 puta 4, odnosno broj 16. Znači, kvadrat broja 4 je jednak 16. Čemu je jednak kvadrat broja 9? To znači da 9 množimo s 9, a to nam je 81. Pokušajmo 8 na kvadrat reći odmah. Znači, na pamet računamo da je to 8 puta 8, a znamo to od prije da je naravno 64. 10 na kvadrat također znači da je to 10 puta 10, odnosno da je to jednako 100. Znači, kako ovo čitamo? Čitamo 8 na kvadrat jednako je 64. A ovo 10 na kvadrat jednako je 100. Koliko je 3 na kvadrat? Tako je, to je 9. Znači, 3 na kvadrat je 3 puta 3, što iznosi 9. Znači, ako imamo općenito neki broj a, tada a na kvadrat znači a puta a. I to nam je pravilo kojeg se držimo. A na kvadrat znači čitamo a na kvadrat, možemo reći a kvadrat ili a na drugu. Znači, to su sve izrazi ovog zapisa. Ako za neki broj a računamo a na kvadrat, to znači da broj a kvadriramo. A računska operacija koju pritom vršimo zove se kvadriranje. Sad, otkud taj naziv kvadriranje? Ako se prisjetimo formule za površinu kvadrata koji ima stranicu a, sjetimo se da je ona a puta a. Ali sada to znamo napisati na drugi način, jer a puta a nam je a na kvadrat. Znači, površina kvadrata je a na kvadrat. A površinu kvadrata dobivamo kvadriranjem njegove stranice. Od sada, kao što sam rekla na satu, formulu za površinu kvadrata pamtimo kao formulu p je jednako a na kvadrat. Idemo izračunati na jednom primjeru kolika je površina kvadrata stranice 5 cm. Ako postavimo zadatak i zapišemo formulu koju sad znamo, a ona je a na kvadrat, uvrštavanjem riješimo zadatak. Znači, p je jednako 5 na kvadrat. P na kvadrat je 5 puta 5, a to je 25. No, ne zaboravimo mjernu jedinicu za površinu, u ovom slučaju je to centimetar na kvadrat. Važno pravilo vezano je za kvadrate negativnih brojeva. Ako trebamo kvadrirati broj minus 7, to moramo zapisati u zagradi kao što je ovdje napisano. Računamo minus 7 puta minus 7, što iznosi 49. Ovo pravilo smo zapisali u bilježnicu, pa ga ponovimo. Ako kvadriramo negativan broj, moramo ga staviti u zagradu. Prema tome, minus 7 na kvadrat je minus 7 puta minus 7, što iznosi 49. Broj minus 3 na kvadrat, ako ga kvadriramo, to je minus 3 puta minus 3, što iznosi 9. Minus 8 na kvadrat, riješite ga vi. Dakle, to je minus 8 puta minus 8, što iznosi 64. Sada imamo broj minus 6 kojeg kvadriramo, pa pokušajte odmah reći rješenje bez ovog zapisivanja. Znači, imamo minus 6 puta minus 6, što odmah iznosi 36. Minus 10 na kvadrat. Kvadrirajte broj minus 10, dakle to je minus 10
puta minus 10, što iznosi 100. Pogledajmo jedno svojstvo vezano za kvadrate negativnih brojeva. Jesu li oni ili mogu li oni biti negativni? Sva rješenja, svi kvadrati negativnih brojeva su pozitivni. Kada bismo uzeli za primjer neki drugi negativan broj i njega kvadrirali, zašto će on također biti pozitivan? Pa zbog pravila množenja dva negativna broja, koji kaže da je rješenje uvijek pozitivno, zbog toga je svaki kvadrat negativnog broja pozitivan broj. Odnosno, kvadrat ne može biti negativan broj. Kvadriranje razlomaka. Ako trebamo kvadrirati razlomak, tada i njega moramo staviti u zagradu. Pa kako ovo računamo? Po istom principu množimo broj s brojem. 5 sedmina puta 5 sedmina. Što iznosi? 5 puta 5 je 25, 7 puta 7 je 49. Pogledamo jedan negativan razlomak i kvadrirajmo njega. To znači da minus 3 četvrtine množimo sa minus 3 četvrtine, a to nam je 9 šestnestina. Pogledajmo sada, bismo li mogli ovaj postupak malo ubrzati. Znači, ako trebamo kvadrirati razlomak, tada zapravo kvadriramo brojnik. Prvo, pa 5 na kvadrat je 5 puta 5, što je 25. A zatim također moramo kvadrirati i nazivnik, jer 7 puta 7 je 7 na kvadrat, a to je 49. Isto pravilo možemo uočiti na sljedećem primjeru. Minus 3 na kvadrat je zapravo minus 3 puta minus 3, a to je 9. Kao što je 4 na kvadrat, 16. Znači kvadriramo i brojnik i nazivnik. Pokušajte sad odmah reći rješenje bez ovog međukoraka. Ako kvadriramo razlomak, kvadrirat ćemo i brojnik i nazivnik, pa minus 2 na kvadrat je 4, a 9 na kvadrat je 81. Nastavimo dalje. Naravno, ovdje smo primijetili da je kvadrat negativnog razlomka također pozitivan broj. E sad, važni su problemi u sljedećim zadacima. Često se događa da se javlja problem s minusom, a obratimo pažnju na sljedeće primjere zadataka. Jesu li ova dva primjera zadataka jednako postavljena? Nisu. Ovdje se kvadrira broj minus 3. Rekli smo da se negativan broj mora, ako se kvadrira, staviti u zagradu. Pa minus 3 na kvadrat znamo da je minus 3 puta minus 3, a to je jednako 9. Prema tome, u ovom ovdje izrazu se kvadrira broj minus 3. A što se ovdje kvadrira? Ovdje se kvadrira samo broj 3, jer je kvadrat iznad njega. Znači minus ćemo prepisati, a zatim kvadrirajmo broj 3. To je 3 puta 3. Konačno, minus prepisujemo, a 3 puta 3 je minus 9. Prema tome vidimo da smo dobili različita rješenja. Stoga nije isto pisati broj sa ili bez zagrade. Ako je kvadrat iznad zagrade, tada se kvadrira cijeli izraz. Ako nema zagrade, onda se kvadrat odnosi samo na onaj broj iznad kojeg se nalazi, znači bez minusa, a sve ostalo, to jest u ovom slučaju minus, se samo prepisuje. Pogledamo u drugom primjeru pa riješimo zadatke. U svakom zadatku se zapitamo prvo što se kvadrira. Što se ovdje kvadrira? Kvadrira se samo onaj broj iznad kojeg je kvadrat, a to je dakle broj 3, to je brojnik 3. Što je s nazivnikom? Samo ćemo ga prepisati. Prema tome, 3 na kvadrat je 3 put 3, a to je 9, a broj 4 prepišimo. Što se ovdje kvadrira? Kvadrira se cijeli razlomak jer smo naučili da razlomak kvadriramo
tako da kvadriramo brojnik i nazivnik. Pa kvadriramo ovaj razlomak. 3 puta 3 je 9, a 4 puta 4 je 16. Što misliš što se ovdje kvadrira? Kvadrira se samo broj u nazivniku jer je samo nad brojem 4 kvadrat. A što ćemo sa brojnikom 3? Njega ćemo prepisati. Pa prepišimo broj 3, a 4 kvadrirajmo. 4 puta 4 je 16. Da vidimo jesmo li razumjeli. Što se ovdje kvadrira? Samo broj 8. Minus prepišimo. Kvadrirajmo broj 8. 8 puta 8 je 64. A nazivnik prepišimo. Što se ovdje kvadrira? Broj minus 8. Minus 8 puta minus 8 je 64. A nazivnik samo prepišimo. Što se ovdje kvadrira? Ovdje kvadriramo cijeli razlomak. Pa kvadrirajmo brojnik i kvadrirajmo nazivnik. Minus 8 puta minus 8 je 64, a 11 puta 11 je 121. Što se ovdje kvadrira? Samo broj 11 i to bez minusa. Stoga prepišimo 8, prepišimo minus, a 11 kvadrirajmo. 11 puta 11 je 121. Što u ovom razlomku još treba srediti? Minus nikad ne ostavljamo u nazivniku, pa preselimo ga onda u ovom slučaju u brojnik. Pogledajmo treći primjer. Imamo sada malo složenije izraze, ali radimo na isti način. Što se ovdje u ovom izrazu kvadrira? Samo broj 3, jer je kvadrat iznad njega. Što ćemo sa onim što je prije, odnosno ispred njega? Prepišimo. 4 minus 3 na kvadrat je 3 puta 3, a to je 9. A 4 minus 9 je minus 5. Što se u ovom izrazu kvadrira? Ovdje se kvadrira broj 4 jer je iznad njega kvadrat i broj 3 jer je iznad njega kvadrat. Minus ćemo samo prepisati. 4 puta 4 je 16 minus, a 3 na kvadrat je 3 puta 3, a to je 9. Konačno, 16 minus 9 je 7. Što misliš što se ovdje kvadrira? Ovdje se kvadrira zapravo cijeli rezultat koji je u zagradi. Pa izračunajmo prvo naravno što je ovo unutar zagrade. 4 minus 3 je 1. Prepišimo ovaj kvadrat. A to je jednako 1 puta 1 je 1. Znači zapamtimo. Kada nema zagrade, kvadrira se samo onaj broj iznad kojeg piše kvadrat, ali bez predznaka. Ako želimo kvadrirati negativan broj, razlomak, mješoviti broj, moramo ih staviti u zagradu. I jedna preporuka. U svim zadacima, poput prošlih, najprije se upitajte što se kvadrira. A dalje će već doći čitav postupak samo sebe. Bitno je samo vježbati. Provjerimo jesmo li razumjeli. Evo još par zadataka. U svakom od njih najprije se upitajte što se kvadrira. U ovom izrazu se kvadrira samo broj 5 i to bez predznaka. Stoga pišemo minus, kvadrirajmo 5, to je 5 puta 5, 25 i prepišimo broj 9. Što se ovdje kvadrira? Tu se kvadrira broj minus 5. Minus 5 puta minus 5 je 25. Prepišimo broj 9. Što se ovdje kvadrira? Ovdje se kvadrira cijeli razlomak.
Pa kvadrirajmo brojnik. To je minus 5 puta minus 5, što je 25. A 9 puta 9 je 81. Što se ovdje kvadrira? Samo broj 6. 6 puta 6 je 36. A minus 7 prepiši. U ovom izrazu ne zaboravite da minus ne može ostati u nazivniku, pa ga premještamo u brojnik. A što se ovdje kvadrira? Ovdje se kvadrira nazivnik. Minus 3 ćemo prepisati, a minus 7 puta minus 7 je 49. U ovom izrazu se kvadrira samo broj 5 koji je u nazivniku. Prepišimo sve osim toga, a 5 na kvadrat je 5 puta 5, 25. Hoćemo li ostaviti ovaj izraz ovakav? Pa nećemo. Mi znamo da je ovo zapravo 2 kroz 25. Evo još par primjera. Minus 4 na kvadrat je minus, a 4 na kvadrat je 16. U ovom izrazu prepišimo sve do izraza koji se kvadrira, a kvadrira se broj minus 8. 6 minus, a minus 8 puta minus 8 je 64. 6 minus 64 je minus 58. U sljedećem izrazu se kvadrira izraz u zagradi, a to je minus 3. Minus 9 minus ćemo prepisati, a minus 3 na kvadrat je minus 3 puta minus 3, a to je 9. I rješenje je minus 18. Ovdje vam ostavljam zadatke, a tek potom kada ih riješite, ovdje ćete evo, imati rješenja. I sad nastavimo dalje. U zadnjem satu smo se bavili malo sređivanjem algebarskih izraza, stoga pogledamo i sljedeće složenije zadatke. Zadatak od nas traži da se u ovom algebarskom izrazu riješimo zagrada, a potom da ovaj izraz još malo sredimo. Pa krenimo se rješavati zagrade. Ispred prve zagrade ne stoji ništa, a to znači da je ispred ove zagrade plus. Kada je ispred zagrade plus, onda otpuštamo zagradu i prepisujemo brojeve unutar zagrade. Kada je ispred zagrade minus, kao što je slučaj ispred ove druge i treće zagrade, tada minus i zagradu mičemo, a brojevima u zagradi promijenimo predznak. To znači da imamo minus 2 plus 3 y, zatim minus 5 x, minus y i plus 3 x plus 4 y. Sad kad smo se riješili zagrade, ovaj izraz se treba još srediti. Što to znači da se treba srediti? Ukoliko imamo jednake izraze, njih možemo zbrojiti, odnosno oduzeti. Primijetite da sam već izdvojila one izraze koji se mogu zbrajati, odnosno oduzeti. Prema tome, minus 2x, minus 5x i plus 3x se mogu zbrojiti, to jest oduzeti. Minus 2, minus 5 je minus 7 i minus 7 plus 3 je minus 4x. Zatim sredimo y, 3y, minus 1y je 2y i 2y plus 4y je 6y. Primijetite zapravo da mi računamo sa koeficijentima koji su ispred nepoznanica. Ovaj izraz smo sredili i iznosi minus 4x plus 6y. Sljedeći izraz također sredimo. Prva zagrada, nju ćemo samo otpustiti, dakle 2x minus 7y plus 2y plus 2z je ovdje trebalo biti, molim vas, dakle sad u pisanju ovdje promijenite, ovdje trebalo biti z. Prema tome, ispred zagrade plus, pa ponovno govorim, 2x minus 7y plus 2z. Ispred druge zagrade je minus, a to znači da ćemo promijeniti predznak brojevima u zagradi, pa 5x postaje minus 5x, zatim ide plus 3y i minus 7z.
Istovjetne izraze koji se mogu računati smo podvukli ili obilježili sa drugom bojom, pa računajmo. 2 i minus 5 je minus 3x. Minus 7 plus 3 je minus 4y. 2z minus 7z je minus 5z. Ovo je sređeno do kraja, dakle x se ne može sa y računati, niti sa z. Krenimo na sljedeći primjer. U izrazu 9a minus a na kvadrat minus 54 plus 6a sredimo izraze. U ovom izrazu trebamo primijetiti da li se nešto od izraza koje imamo može izračunati. Pa primijetimo da izraz minus a na kvadrat niti u jednom zapisu drugom nema a na kvadrat. Stoga prepišimo minus a na kvadrat. Imamo 9a i plus 6a, što možemo računati, pa pišemo 9a plus 6a je plus 15a. Broj jedini u ovom izrazu je minus 54, pa ga samo prepišimo. I s ovim smo sredili izraz. Pogledajmo sljedeći zapis. Ovdje sam malo opet obojala, da bude malo jasnije. Znači u ovom izrazu da vidimo koji se mogu međusobno zbrajati, odnosno oduzimati. Imamo uz x na kvadrat, imamo 4x na kvadrat i plus 5x na kvadrat, to ćemo zbrajati. A uz x imamo plus 2, minus 7 i minus 4. Broj 3 ostaje sam, njega ćemo samo prepisati. Pa zbrojimo x na kvadrat, to je 4 plus 5, 9x na kvadrat. Plus 2, minus 7 je minus 5 i minus 4 je minus 9x. I prepišemo samo plus 3. I pogledamo sljedeći primjer gdje imamo izraze koje treba množiti. Da bi sredili ovaj izraz, najprije trebamo maknuti zagradu, no sada ispred nje nije plus ili minus, nego je izraz 3a. Da bi se riješili zagrade, pošto znamo da ovdje stoji znak puta, 3a treba pomnožiti i prvi član, a to je a, i drugi član, to je plus 3. Prema tome krenimo množiti. 3a puta a plus 3a puta 3. Ovaj izraz smo mogli odmah, jer 3 puta 3a i trudit ćemo se dakle, da 3a puta 3 je 9a. To ćemo se truditi sljedeći puta u sljedećim zapisima odmah pomnožiti. A ovdje primijetimo da imamo a puta a, što znamo da je a na kvadrat. Znači, konačan izraz je sređen, 3a na kvadrat plus 9a. Pogledajmo sljedeći zapis. Zagrada se množi sa minus 4x, pa pomnožimo x sa minus 4x, zatim plus y i minus 1. Dakle, minus 4x puta x, zatim minus 4x puta plus y, odnosno samo y, i minus 4x puta minus 1 je plus 4x. Dakle, ovdje je jako važno paziti na predznake. U ovom izrazu primijetimo da minus 4 možemo ostaviti, ali x puta x je x na kvadrat. Zatim, ovaj znak množenja, znači 4x puta y, to je minus 4y, i prepišimo samo plus 4. Ovdje jako dobro pazite da izraz više ne može biti sređen, jer x na kvadrat se ne može zbrajati ni oduzeti ni sa xy, niti sa x, kao ni x sa xy, niti x na kvadrat. Znači ovo si možete tumačiti kao da imate, na primjer, minus 4 jabuke, minus 4 breskve i plus 4 višnje. Znači izraz je sređen do kraja. Pogledajmo zadatak kad trebamo množiti zagradu sa zagradom. To znači da iz prve zagrade A treba pomnožiti i broj B i broj plus 7, a zatim minus 5 treba pomnožiti i broj B i plus 7. Pa krenimo množiti i riješimo se zagrade. A puta B je AB. A puta plus 7 je plus 7
a. Zatim, minus 5 puta b je minus 5b i minus 5 puta plus 7, odnosno minus 5 puta 7 je minus 35. Da li se ovaj izraz može još srediti? Imamo li tu jednakih izraza koje možemo zbrajati ili oduzeti? Pa nemamo. Dakle, ovaj izraz je sređen do kraja. Znači, AB se ne može zbrajati sa 7a, niti sa minus 5b, niti sa minus 35. Riješimo na isti način sljedeći primjer. Pa krenimo. A treba pomnožiti A. Dakle, A puta A. Zatim, A puta 7 je plus 7a. Minus 9 sada množimo. Minus 9 puta A je minus 9a. I minus 9 puta 7 je minus 63. Ovdje primjećujemo da imamo izraze sa brojem A koje možemo srediti, odnosno oduzeti, ali i A puta A pišemo da je A na kvadrat, zatim minus 2A i minus 63. Pogledamo još jedan primjer, pa pomnožimo sa x-om x i minus 6, a sa minus 8 x i minus 6. Krenimo zajedno. X puta x, zatim x puta minus 6 je minus 6x, sad sa minus 8, minus 8 puta x je minus 8x, i minus 8 puta minus 6 je plus 48. U ovom izrazu primijetimo da je x puta x daje x na kvadrat, da minus 6x minus 8x daje minus 14x i preostaje još plus 48. Niti jedan od ovih izraza ne može se više zbrati i oduzimati međusobno, stoga smo završili s ovim primjerom. Ovdje sam vam ostavila primjere zadataka gdje u prvom primjeru trebate zbrajanjem i oduzimanjem srediti izraz, a u drugom najprije pomnožiti. Toliko za ovaj tjedan. Lijep pozdrav!